Svaki puta kada me netko pita koje kolače najviše volim ili jesti ili pripremati, jako mi se teško odlučiti. A nekako, što sam starija, sve sam sklonija misliti da su mi najdraži oni kolači s kojima najprije budem gotova. U biti, kolači koji nisu komplicirani. I upravo danas ćemo napraviti jedan takav apsolutno nekompliciran kolač. Jednostavni kolač sa sirom, grisom i mrvicama. U ovom ćemo kolaču prije svega miksati cijela jaja sa šećerom i sa svim ostalim namirnicama, sve to lijepo izliti u lim za pečenje, gore složiti pekmez u hrpicama, posipati finim slatkim mrvicama, ispeći i dobiti kolač da kažeš keks. Bok svima, ja sam Sandra Gašparić, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste baš uvijek bili na vrijeme obavješteni o svim Recipeci video receptima. Idemo mi napraviti jednostavni kolač. Trebaju nam 4 cijela jaja, znači jedna posuda za miksanje, sve točne namirnice koje koristim u ovom receptu, svakako ću vam pisati dolje u opisu videa, do njega možete doći ako kliknete na onu malu strelicu dolje ispod videa. Znači razbijamo cijela jaja u posudu za početak. Jajima dodajemo svu predviđenu količinu šećera i jedan vanilin šećer i sad prvo to miksamo dok ne postane onako svjetlo žuto i pjenasto. Otprilike na pola miksanja ovih jaja sa šećerom dodajemo suncokretovo ulje i opet nastavimo miksati kako bi se to ulje lijepo spojilo s ovom smjesom. U ovom trenutku dodajemo isto tako svu predviđenu količinu bijelog kravljeg sira. Znači možete koristiti sir koji imate pri ruci, koji možete nabaviti. Za ovaj recept apsolutno je nebitno da li je to posni kravlji sir, da li je punomasni, da li je polumasni. Nemojte samo da baš bude nezrnati sir, jako neće dobro ispasti. Možete koristiti i krem sir, ako imate krem sir. Znači bilo koja vrsta i vodite računa da nije preslan. Neke vrste sira znaju imati već dosta sodi unutra. Provjerite na pakiranju prije nego što idete raditi kolač, čisto da vam ne bi bilo preslano. Znači sir smo dodali, sad opet mikserom izmiksamo. Na izmjence dodajemo sve ostale suhe sastojke, znači nešto malo praška za pecivo, imamo ovdje pšenični gris u nekoliko navrata kako bi se lakše izmiksalo. To. I dodajemo puding od vanilije, ali prah pudinga, znači jednu vrećicu pudinga od vanilije, isto tako, malo pomalo ga dodajemo kako bi razbili eventualne grudice. Ok, biskvitna smjesa nam je spremna ovdje, nju smo izmiksali, sada moramo napraviti slatke mrvice. Znači maslac nam treba, maslac je dobro isjeckati na što manje kockice. Šećer dodajemo i oštro brašno. E sad, slatke mrvice možete napraviti tako što ćete sve ovo što smo stavili onako rukama dobro izgnječiti, tako dugo ćete raditi prstima dok se to ne pretvori u mrvice. A možete jednostavnije ovako ako imate kuhinski stroj ili mikserom sa spiralama, lijepo proći kroz cijelu smjesu i da vam onda stroj onda napravi taj posao umjesto vas. Cilj je dobiti sitne onako grudičaste mrvice. Ovako dobivenu biskvitnu smjesu koju smo mikserom umiksali sa sirom i svim ostalim sastojcima izlijemo u lim za pečenje. Lim je dobro prethodno obložiti ovako papirom za pečenje, tako ste najsigurniji da vam se neće kolač zalijepiti tijekom pečenja. Ako nemate papir, onda samo lim premažite tankim slojem maslaca ili ga dobro pouljite i posipajte sa brašnom. Izlijemo sve skupa i sada samo ravnomjerno rasporedimo preko cijele površine. Sada lijepo uzmemo teglicu nekakvog finog pekmeza, pekmez koji vam je najdraži. Ja najviše na ovaj kolač volim stavljati svoj domaći pekmez od šljiva, koji ovako ima još i male komadiće šljiva unutra. Stavimo ga u hrpicama. Naravno, vi možete staviti pekmez koji želite, koji najviše volite, koji imate na raspolaganju, apsolutno je nebitno. Pitali su me, jel ovaj recept imam već više godina objavljen kod sebe na stranici, pa je bilo stvarno puno vaših komentara i puno su me toga ljudi pitali, između ostaloga, da li bi bilo dobro ovo napraviti, na primjer, sa čoko namazom ili nutelom. Pa mislim, možete vi probati, ali ja, ovo nije taj tip kolača. Znači, ja ga nisam probala sa čoko namazom raditi i jednostavno ne paše mi u sir taj okus čoko namaza, pa mi je ovo puno ukusnije sa pekmezom. Naravno, vi možete probati, pa mi evo javite kako vam je ispalo. I sada kada smo lijepo rasporedili taj pekmez, na redu su nam ove fine slatke mrvice koje smo napravili. Mrvice znači rasporedimo
preko cijele površine kolača. Mi u stvari s ovim kolačem radimo nešto slično piti, na primjer. Znači, ovo je u biti nešto što znam stavljati često na pite, ovaj krambul od maslaca, brašna i šećera. Samo što ovdje, evo vidjeli ste i sami, nema onog prhkog tijesta u podlozi, nego je sve taj fini, u stvari biskvit sa sirom, koji će nakon pečenja biti onako, ma nešto specifično, morate probati, prefino je, stvarno je jako slično i nekakvom kremastom kolaču, a opet se jako lijepo i jako lako reže na kocke, tako da nećete ga morati jesti sa recimo desetnog tanjurića sa vilicom. Bez problema se on nakon hlađenja lijepo može uzeti u ruku i na taj način konzumirati. Ma, odličan je. Ja otkad sam otkrila ovaj kolač, a stvarno ga radim već godinama, ne znam kako do sad nisam snimila video za njega, promaklo mi je. Ovo mi je definitivno jedan od dražih kolača. Rekla bih, kolač onako za svaki dan. Znači, nema tu krema, vidjeli ste i sami prilikom izrade. Ništa ne razvajamo, belanke, žumanke, sasvim nešto jednostavno, onako, za svaki dan kad vam se jede nešto fino i slatko. A što je također odlična stvar je to da je prilično izdašan. Stvarno ga puno bude, evo, cijeli ovakav jedan lim. Ovaj moj lim je veličine 20 puta 30 cm. Ovako. I evo ga, naš kolač je spreman za pečenje. Pečnica mora biti zagrijana na 180 stupnjeva i on se sada peče 40 do 45 minuta. Malo duže je to vrijeme pečenja nego za klasične biskvite, no to je zato što je i taj biskvit, ajmo reći sa sirom, prilično je onako izdašan, masan, jak, znači i ulja ima i puno sira, pa će mu trebati tih 45 minuta. Svakako vi dođete do svoje pečnice, već nakon 35 minuta, povjeriti, malo pogledati u kakvom je stanju kolač, pa ako vidite da vam se gore onako jako već zapeklo, a može se dogoditi, recimo ako imate pečnicu koja ima jači ovaj gornji grijač, onda samo prekrijte još sa alufolijom i nastavite peći svakako 45 minuta. I evo ga, naš kolačić je pečen, znači nakon 45 minuta pečenja i sami možete vidjeti kako predivno izgleda. Fina ta jedna zlačena korica od gore, pekmez onako ispod, a miriši fantastično, ta kombinacija sira unutra i tog pekmeza, cijela kuhinja namiriši po njemu. Sada još samo trebamo posipati malo šećera u prahu gore, kolač barem malo rashladiti, znači strpite se barem nekakvih 10 minuta prije rezanja. Čisto da se onako malo prožme to sve skupa. Znači, jako je ukusan kolač i već kad se topli ovako jede, naravno da ga možete ohladiti potpuno, pa ga onda servirati potpuno hladnog. Ne mora stajati u hladnjaku, ništa mu neće biti ni na sobnoj temperaturi. Ja ga najčešće režim na nekakve kocke i tako ga poslužujem. Rekla sam vam već ranije da je ovo jednostavni kolač koji nećete morati jesti, odnosno posluživati na desertnim tanjurićima, nego lijepo narezati na kocke, poslužiti i uživati u prefinom okusu. Molim vas, napravite ga što prije, stvarno je jako ukusan. Pišite mi u komentarima kako vam je ispalo i naravno budite uz recipeci neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se!